Članovi Hrvatskog glazbenog društva Biranj iz Kaštel Lukšića, koje postoji već više od 110 godina, u proteklom su periodu na području našega grada, ali i šire, glazbeno popratili brojne kulturno-glazbene te sportske manifestacije. Već duže vrijeme oni predstavljaju središte kulturnih i glazbenih događanja u Kaštelima. Orkestar vode mladi, visoko obrazovani ljudi, a unutar samog društva djeluje i škola glazbe. Od svoga osnutka ovo društvo njeguje tradiciju, glazbu i prijateljstvo, što se posebice pokazalo i na njihovim brojnim koncertima i nastupima u proteklom razdoblju. Evo, tijekom čitave prošle godine društvo Biranj je stvarno ozbiljno radilo. Osim naših tradicionalnih koncerata u Kaštel Lukšiću za Svetog Antu i za Veliku Gospu, održali smo koncerti u Kaštel Kambelovcu u povodu Veslačke noći i u hotelu Palac u Kaštel Starom, tako da smo Kaštela dosta dobro pokrili koncertnim nastupima, ali osim toga proputovali smo skoro čitavu Hrvatsku. Znači bili smo i u Čapljini gdje smo se spuštali niz rijeku, imali smo jedan rafting i onda smo imali koncert na trgu kralja Tomislava, bili smo u Metkoviću gdje smo sudjelovali na regionalnom natjecanju puhačkih orkestara Hrvatske, nastupili smo u gradu Visu u tvrđavi Baterija gdje smo održali jedan lijep koncert. Posjetili smo Zlatar Bistricu, gdje smo svirali isto tako jedan večernji koncert, bili smo u Mariji Bistrici, gdje smo zasvirali u crkvi naše Gospe Bistričke. I isto tako smo nastupili u Selcu na državnom natjecanju puhačkih orkestara Hrvatske, znači Selcu kod Crikvenice, gdje smo osvojili drugo mjesto u Republici Hrvatskoj. Tako da eto, ova godina je obilovala brojnim nastupima. Sad smo krajem 9. mjeseca napravili jednu malu pauzu, sa probama ćemo početi u ponedjeljak 30.10. a onda odmah kreću normalno i nastupi, znači 1.11. Svi sveti, blagdan Svih svetih, naš nastup na groblju i onda tako dalje, pripreme za veliki božićni koncert. Imamo jednu malu ekskluzivu, evo, estradne zvijezde su se zainteresirale za rad našeg društva, pa nas tako pjevačica Severina Vučković zove da s njom surađujemo na jednom projektu, ali o tom više u sljedećoj godini. Taj projekt je sad upravo u fazi realizacije. Ne samo mjesta u kojima su održali svoje nastupe, već i brojne nagrade svjedoče o kvaliteti koju zaista posjeduju ovi talentirani glazbenici. Još 1994. osvojili su mnoga priznanja, od kojih se posebno izdvajaju zlatna plaketa na prvom natjecanju hrvatskih puhačkih orkestara u Zaboku, povelja za izuzetna dostignuća na području kulturno-umjetničkog amaterizma i obogaćivanju kulture koja im je dodijeljena od strane Hrvatskog sabora kulture, te srebrna plaketa na natjecanju puhačkih orkestara u Selcima 2006. godine. Predsjednik društva Biranj, Ivan Biliškov, ovom je prigodom istaknuo kako će se u dvorcu Vituri održati audicija za upis novih članova 4. studenog 2006. godine u subotu s početkom u 16 sati, te da svi zainteresirani mogu doći i tako iskušati svoj glazbeni talent.